Pozdrav svima i dobrodošli u Šećerlaminu kuhinju. Koliko ste puta čuli ono ima li nešto slatko? Ako je vaš odgovor svakodnevno, nastavite gledati. Obično to nešto slatko mora sadržavati čokoladu u bilo kojem obliku i biti spremno za konzumiranje isti dan. U ovom videu romazanskog ciklusa pripremit ćemo jedan odličan čokoladni kolač koji se ne peče, a uz sve to vrlo je dekorativan. Možete ga jesti odmah, ali svu punoću okusa osjetite tek idući dan. Krenimo sa pripremom. Na pari mikserom mutiti 4 jaja u koje smo dodali 200 g šećera, pomiješanih sa jednom kesicom cimet šećera. Cimet šećer možete izostaviti ukoliko ne volite miris i okus istog. Kada se smjesa uduplala i šećer istopio, dodati 100 g čokolade za kuhanje. Izmiješati da se čokolada istopi. Dodati 100 g mljevenih oraha i izmiješati. Kremu ohladiti do sobne temperature. U dijelu za mućenje dodati ohlađenu kremu pa kratko umutiti. Dodati 125 g maslaca ili margarina i mutiti još par minuta dok ne dobijete prozračnu kremu. Keks potopiti u mlijeko, namazati kremom i preklopiti sa drugim keksom koji ste isto tako potopili u mlijeko. Redati uz rub obruča i na ovaj način završiti prvi red. Drugi red slagati tako što ćete samo jedan keks potopiti u mlijeko i mazati kremom. Pa onu stranu na kojoj je krema nasloniti na prethodno poredani keks. Svaki naredni red završiti na isti način. Kada ste popunili kalup, kolač ostavite u frižider na pola sata. Za ovaj kolač ja sam koristila kalup veličine 20 cm i utrošila otprilike 550 g petit keksa. Nakon pola sata, kolač izvaditi iz kalupa i dekorisati ostatkom kreme. Posuti sjeckanim lješnjacima i dehidriranim malinama. Prijatno! Ukoliko vam se svidio ovaj video, pretplatite se na moj kanal, podijelite sa prijateljima i ostavite like. Hvala na gledanju i veliki pozdrav do idućeg videa!